Drugog dana glumačkog festivala u Krapini, kazališna družina Glumci u Zagvozdu izvela je predstavu Cinco i Marinko. Prije početka same predstave, gomilu posjetitelja zabavljao je Tomislav Goluban uz pratnju benda ispred festivalske dvorane Pučkog otvorenog učilišta. Vedran Mlikota u ulozi Cinca i Danko Ljuština u ulozi Marinka započeli su predstavu u prepunoj dvorani oduševljenih posjetitelja. Početak predstave izazvao je smijeh kod publike jer je sama radnja koncipirana u jednoj trošnoj sobici u Njemačkoj u kojoj žive dva prijatelja i gastarbajtera koji pokušavaju osmisliti način kako doći u Hrvatsku. Jesu li u tome uspjeli, ne možemo vam otkriti, ali vam možemo reći da su i pojedinci iz publike sudjelovali u selidbi lijesa. Na kraju predstave, predsjednik udruga glumcima je dodijelio prigodne poklone te je po drugi put organiziran domjenak sa toplom hranom i živom glazbom. Poslušajte što su izjavili oduševljeni posjetitelji. Pa nikad bolje, super. Glumci odlični, ambijent odličan i mogu vam reći da sam oduševljen predstavom. Super, lijepo. Izvrsno. Fenomenalno. Bilo je fantastično, stvarno sam zadovoljna. Cinco i Marinko, super. Fenomenalno. Odličan tekst. Ja ovo gledam drugu verziju te predstave, jer sam gledao sa Ivicom Vidovićem i Kikijem Kaporom, ali oni su maestrali, Vedran i Ljut su izvanredni. Kad su došli Zagvožđani na scenu, to nam je bila, ne, malo smo subjektivni. Ma dobra je predstava, ne, sad neku scenu da izdvojim, iskreno, nemam baš. Predstava je super, odlična. Odlična mi je predstava i cijeli ambijent i Zagor je prekrasno, mi smo oduševljeni. Predstava, uopće nisam gledao, zaspao sam. U Krapini, prekrasno, jednostavno smo oduševljeni, mi svi za Gvozda i mislim da je ovo za sve nas neponovljivo. Ja sam oduševljen što je Končić uspio napraviti ovdje. Nakon Bjelovara, nakon što imamo tih raznih festivala za Gvozd i tako dalje, da se to sve spojilo jednom ljubavlju za teatar. Za kraj donosimo vam ekskluzivni intervju sa Vedranom Mlikotom. Publika je, kako bi rekao, onakva kakva se poželjeti može. Sinoć smo imali premijeru u Vrlici kraj Sinja, gdje je bilo u dvorani od nekih 250 mjesta, bilo je skoro 500 ljudi natiskano, bilo je prekrasna atmosfera, a ovo večeras je bila isto tako lijepa atmosfera i pogotovo mi je bilo zadovoljstvo večeras biti ovdje zato što je kompletna ekipa kulturne udruge Glumci u Zagvozdu koja odrađuje festival, odnosno kazališni susrete Glumci u Zagvozdu već 12 godina. Znači, oni su večeras bili tu, uživali su u predstavi, uživali su u gostoprimstvu koji su nam Adam i cijela ekipa priuštili od podne kad su došli do evo sada, a nastavlja se, ja se nadam, i dalje. Evo, mi smo vidjeli da je publika jako uživala, pa recite mi koliko ste se vi namučili oko vaše uloge da je odigrate danas? Pa glumac se uvijek namuči oko svoje uloge jer inače ne može napraviti dobru ulogu. Mi smo se namučili jer smo zaista nekih 3 mjeseca probali ovu predstavu i van svih naših obaveza, odnosno imali smo jako puno obaveza u svom matičnom kazalištu, snimali smo, ja sam snimio u 3 mjeseca 15 epizoda serije Stipe u gostima, ali smo paralelno radili i probe za ovu predstavu večeras, ali je to onaj gušt koji glumac rijetko doživljava. Evo, tako da smo se ja i Danko dogovorili da tu predstavu napravimo i ovo je sad jedan početak jedne lijepe priče koja kreće od sada pa će trajati sigurno do nekih, ja se nadam, do nekih 200, možda čak i 300 izvedbi. Dakle, zadovoljni ste današnjim cijelim nastupom? Jako sam zadovoljan. Zadovoljan sam off programom koji je uslijedio prije predstave. Dakle, bili smo ugošćeni na seoskom imanju, pomozite mi reći, seoskom imanju u Svetom križu za Čretje kod Zjak.
Evo, sad ću ja to rez. Presretan sam, zadovoljni smo jer smo kao grofovi ugošćeni na seoskom imanju Kozjak u Svetom križu za Čretje. Nakon toga smo se spustili u centar Svetog križa za Čretje i bili smo u Žitnici. Obišli smo izložbu Lovrenčićevu, muzej. Dočekali su nas sa pjesmom. Dobili smo takve informacije o Svetom križu za Čretje i o Zagorju općenito da mislim da ćemo svi u enciklopedijama idućih par dana tražiti dodatne informacije o Zagorju. I evo, nakon smještaja doživjeli smo večeras predstavu i evo, sad kreće velika fešta do jutra. A recite, kakve imate planove za budućnost? Pa za budućnost planiramo ženiti, imati jedno 16 djece i... Ne ići u Njemačku? Ne, u Njemačku neću ići sigurno, osim sa predstavom. Meni je u Hrvatskoj toliko lijepo da nemam potrebe uopće ići u Njemačku ili bilo gdje, osim na par dana pa se vratiti. Dobro, a recite mi, imate li možda nekakav komentar ili poruku za naše gledatelje? Pa evo, ja svim vašim gledateljima želim svako dobro i pozivam ih da dođu u velikom broju na festival G-Folk u Krapini, jer uz festival Glumci u Zagvozdu, uz festival Bjerovarski odreci, pozivam, evo, možemo ponovo još. Stvarno me, ono, zajebavate me već sat vremena, ono šprah. Evo, pozivam sve vaše gledatelje da svim srcem dođu na G-Folk, da dođu na glumački festival u Krapini, jer taj festival uz festival Glumci u Zagvozdu, uz Bokfest u Bjelovaru i uz festival hrvatskog filma u Orašju je jedan od najboljih festivala u Hrvatskoj. To su 4 bratska festivala na koja se isplati doći. Dođite, nećete požaliti, jer ćete vidjeti najbolje hrvatske glumce, vidjet ćete najbolje hrvatske predstave, a nakon predstava ćete se zabaviti kao što se nikad niste zabavili. Hvala lijepo i puno sreće.